Veliki pozdrav svima i dobrodošli na TV Couch Gaming. U današnjem videu donosimo vam jednu zanimljivu i veliku vijest koja je uzdrmala Fortnite scenu. Nakon dugo pretpostavljanja i brojnih špekulacija, napokon je službeno objavljeno koji će poznati streamer i youtuber zaživjeti u Fortniteu. Napokon smo saznali koji streamer će nakon Ninja dobiti svoj vlastiti skin. Ovoga puta radi se o youtuberu i streameru Lahanu. Lahan je youtuber sa 14 miliona pretplatnika. Već se neko vrijeme fokusira na Fortnite sadržaj, ali izvorno je započeo sa sadržajima Minecrafta i Pokemon Go-a. Pobjedio je i na Fortnite Pro IM turniru 2020. u Australiji. Lahanov skin bit će sljedeći kozmetički paket u Fortniteovoj ikonskoj seriji koja je započela upravo ove godine s Ninjom, a nastavila se kasnije sa skinom Loser Fruita. Kako biste besplatno osvojili ovaj brutalni skin, trebate se uključiti na turnir u nedjelju 8.11. sa još dvojicom prijatelja jer je omogućeno natjecanje samo u trios kategoriji. Također, filani skladovi, odnosno filani trios, nije podržan. Naime, turnir se igra sa krampom, odnosno pickaxom kao primarnim oružjem, a moguće će biti potražiti stare konzerve koje možete upecati, impulsne granate, decoy granate i supply dropove kako biste eliminirali protivnike. Maksimalan broj gameova koje možete odigrati u 2 sata trajanja turnira je 10. Ono što je još važno za reći je da nema shieldova ni healing stvari, ali se health regenerira plesanjem ili eliminacijom. Maksimalan broj materijala koji možete nositi je 10 za svaku vrstu, znači 10 vuda, 10 metala i 10 cigli, tako da neće biti velikog nadbildavanja. Prvih 1100 igrača u Europi će dobiti skin i bundle, u Sjevernoj Americi na istoku prvih 700, a u Americi na zapadu prvih 300. U Brazilu također prvih 300 triosa, dok će u Aziji ta brojka biti na 150 prvih triosa. Oceanija će biti prvih 150 triosa, a Bliski istok također prvih 150 triosa. Za sve one koji ne dobiju skin preko ovog besplatnog turnira, ne morate se ništa brinuti, jer su iz Epic Gamesa potvrdili da će skin i bundle biti dostupan u shopu 12. studenog, odnosno 12.11. a mi pretpostavljamo da će koštati između 1500 i 2000 V-Bucksa. I to bi bilo to za ovaj video, nadamo se da vam se video svidio, ukoliko je, ostavite subscribe na kanalu i like na ovom videu, također napišite u komentare hoćete li sudjelovati u ovome turniru, a mi vam želimo puno sreće i uspjeha. Veliki pozdrav svima i vidimo se u sljedećem videu.